Što je pusto i ponovno livenjska noć u Frankfurtu rasprodana. Ali ne brinite, jer Radio Livno i Livideo su tu u izravnom prijenosu. Za sve vas poštovani slušatelji i gledatelji, na trećoj livenjskoj noći u Frankfurtu nastupaju grupa Dalmatino, Ludwig Band, za mene si rođena, DJ Kiki, ženska vokalna skupina Dinare Livno, Gloria Klišanin i Anđelo Jurić i Croatia Ensemble Hrvatske katoličke župe Frankfurt. I zato vas pozivamo, budite s nama u izravnom radijskom i internetskom prijenosu treće livenjske noći u Frankfurtu u subotu 14. rujna od 19 sati.